večeras u galeriji SKC se otvara izložba Otok. U pitanju je skupna izložba studenata druge godine diplomskog studija slikarstva tu na Akademiji u Rijeci. U biti, radovi koje oni izlažu večeras nisu tematski ili konceptualno povezani, pa čak ni koloristički ili ovako stilski, već njih sve povezuje činjenica da oni studiraju već 5 godina skupa, da zajedno dijele to iskustvo studiranja umjetnosti, da zapravo dijele taj prostor, atelje na fakultetu, koji im je neko mjesto okupljanja i mjesto gdje oni zapravo već godinama se razvijaju kao mladi umjetnici i umjetnice. I zato su se nekako i okupili. Njihova izložba je isto tako sufinancirana od strane Studentskog kulturnog centra, koji je podržao njihovu inicijativu, i izložba je otvorena do 20. studenog. Što se tiče večerašnje izložbe, znači ideja za tu izložbu je nastala prošle godine u 2. mjesecu. Znači, bila je to situacija teških lockdowna, korone i svega toga, jel? I znači, većina fakulteta imala nastavu online, dok mi, na primjer, kao akademija imali smo tu mogućnost da smo imali nastavu on site, znači, uživo. I shvatili smo koliko smo zapravo privilegirani da imamo, znači, taj, ipak u toj čitavoj situaciji taj neki odmak od toga svega da možemo uživo prisustvovati. I onda smo razmišljali o tome, ali opet, u toj svojoj prostoriji, u tom svom atelju gdje smo mi stvarali te radove, mi smo zapravo i inače jako zatvoreni i ne vidimo druge studente i tu smo čitave dane. I onda smo isto došli do toga koliko zapravo ta izolacija sama po sebi je inače ključna za neko umjetničko stvaralaštvo. I tako znači došli da smo ono, razmišljali o korijenu riječi, o nekoj etimologiji, znači značenja i to sve. I onda smo skužili da taj otok znači zapravo dolazi od talijanskog izolare, što znači odvojiti, izdvojiti to. I onda nam to je bila neka čitava metafora, znači gdje je naš otok, naš, to jest naš atelje i naš otok na kojem mi stvaramo, gdje mi jesmo i to je zapravo više manje to. Ova serija radova zove se Znoj ljudskog mesa i u principu sam htjela prikazati što ljudi doživljavaju kada prolaze nekakvu egzistencijalnu krizu. I u principu svatko od nas je proživljava na drugačiji način, i neki kroz ludilo, neki samo kroz tišinu. I to sam htjela prikazati u svojim slikama, jer jednostavno sam htjela da to na neki način prestane biti tabu. Pretežito se bavim pejzažima, s obzirom da u zadnjih godinu dana slikam urbane pejzaže ili općenito arhitekturu s naglaskom na neku otuđenost u takvim mjestima. Za inspiraciju najviše uzimam velegradove, ali također povezujem neka ruralna mjesta sa današnjim gradovima koji su, se mogu reći, odbačeni, u smislu da želim naglasiti način na koji cijela infrastruktura djeluje na čovječanstvo, na samo društvo. Samo je lijepo vidjeti kako ljudi zajedno rade na izazvama, zajedno stvaraju, iako se svi vaši radovi zapravo razlikuju stilski, koloristički, tematski, gotovo na svaki način. Super je vidjeti kako radite skupa, kako se držite skupa i eto, drago nam je da ste imali izazvama partner s nama. Bravo. Čestitam.